Moj poslovni put je širok jako. Sad, ovdje sam napisala jer ne mogu ja pričati, napisala sam pa ću pročitati jer sam se vratila danas sa službenog puta. Nakon obrazovanja sam odlučila poslovni svoj put nastaviti u Zagrebu, gdje se zapošljavam u jednoj kompaniji koja ima prepoznati brend u Hrvatskoj i svijetu. Tu radim u sektoru prodaje i komercijale. Tu radim jedno 7 godina. Poslije toga odlazim u drugi sektor, također prodaje, međutim druge branše proizvoda. I tu sam imala mogućnost rada na planiranju strategije za sposobnosti pregovaranja sa kupcima kao i planiranja u prodaji. Iz osobnih razloga se vraćam, znači u svoj rodni kraj, u Ljubuški, i sa tim svojim stečenim iskustvom na novom radnom mjestu gdje sam se odmah zaposlao u vodećoj knjigovodstvenoj agenciji u Bosni i Hercegovini na poziciji rukovoditelja u financijskom knjigovodstvenom sektoru sam radila više od 18 godina. Tu je bilo zaposleno 70 ljudi, od toga je bilo 60 žena. Ja sam bila 61. I moram priznati da mi je to bio najveći izazov. Mislim, svi ćete razumjeti o čemu govorim. Kao rukovodilja na ovoj poziciji sam imala više, znači, tih 60 žena kojima sam bila nadređena, što me dodatno usmjeravalo na međuljudske odnose i segmente komunikacije, gdje sam prošla desetke raznih međunarodnih i domaćih seminara, tečajeva, edukacija itd. Prije godinu dana sam prihvatila poslovnu ponudu kao izvršna direktorica kompanije Aero sa sjedištem u Čapljini. Kompanija je osnovana 1995. godine, gdje je osnovna djelatnost trgovina naftom. To moram posebno naglasiti, da se žene i tu nalaze. Na mjestu izvršne direktorice imamo 4 lokacije benzinske crpke sa dodatnim sadržajem kao što su ugostiteljski objekti, trgovine i sl. Ovaj posao me omogućuje da svoj razvoj i radno mjesto kao i razvoj kompanije ostvarim kroz upravljanje ljudskim resursima, orijentacijom na najkvalitetnije i visoko motivirane djelatnike. To bi bilo ukratko o meni. Na kraju ću reći ono što je jako bitno i s čim sam se ja često suočavala. Onaj koji nije nikada pao i ustao ne zna šta je uspjeh.